Dobrodošli na kanal Kvantnium, kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Neke duhovne zajednice prepoznaju samo 7 čakri. Mi znamo da postoji 9 čakri. 7 unutra fizičkog tijela i 2 izvan tijela. 8. čakra, nekoliko centimetara iznad naše glave, to je ta čakra kroz koju doživljavamo duboko sjedinjenje sa svim. Don Antonio ju je nazvao Viracocha ili izvor svetoga. Odgovara hrišćanskom konceptu duše koji je ličan i konačan. 8. čakra je u polju svjetlosne energije i lebdi iznad glave poput zlatnog rotirajućeg sunca. Ovu čakru na slikama često vidimo kao svjetlo, oreol, koji okružuje Krista, Budu ili druge vjerske ličnosti. 8. čakra ostaje netaknuta smrću tijela. Informacijska polja u 8. čakri služe kao obrasci za stvaranje fizičkog tijela. Na njenim zidovima utisnuti su tragovi traume koje nosimo sa sobom iz života u život i koji nam pomažu da odaberemo roditelje preko kojih ćemo se roditi. Ovi utisci nas predispoziraju za život, učenje, starenje i umiranje na poseban način i odražavaju se na otiske u našem svjetlosnom energetskom polju. U trenutku smrti 8. čakra se širi u užarenu kuglu i obavija ostalih 7 čakri u posudu svjetlosti koja ostaje netaknuta sve dok ne dođe vrijeme za stvaranje i za zauzimanje drugoga tijela. Ovaj energetski centar povezan je s arhetipskom domenom, izvornim slikama i sjećanjima koja pripadaju kolektivnoj svijesti. Oni čija je 8. čakra začepljena mogu samo osjetiti u svom umu odvojenost od svega, a ne mogu jedinstvo. To je svemirski užas kakav doživljavaju ljudi koji su zarobljeni između svijeta, duha i materije. U duhovnoj dimenziji ovo je čistilište koje budisti nazivaju Bardo Ravni. Neinkarnirana bića koja se drže ljudi ili mjesta na zemlji zarobljena su u ovome domenu. Pojedinci koji dožive spontano, ali neuravnoteženo buđenje ovoga centra također mogu zaglaviti u ovome području. Mnogi su u ustanovama za mentalno zdravlje, drugi pate sami u svojim domovima, treći se pridružuju bizarnim, pseudomističnim kultovima. Atribut 8. čakre je nevidljivost. U ovom centru postajemo svjesni gledatelja, poznatog kao svjedok u budizmu, sebe koje je prisutno od početka našeg duhovnog putovanja. Odvojen od uma, sposoban je kontemplirati um i sve njegove drame, a da se na njih ne pretplati. Gledatelj posmatra kako se naš život odvija i sve to razumije. Priče kojima se opisujemo su samo priče. Sve što mislimo da znamo nije pravo ja. Svjedok zna da sve što se može vidjeti ili držati nije stvarno. Gledatelj se drži misterije, a ne manifestacije. Gledatelj sve opaža, ali ne može i samoga sebe, jer to ne može postati objekt opažanja. Sebe je nevidljiv, jer ga se ne može vidjeti. 8. čakru
počinjemo spoznavati eliminacijom projekta ja i vježbanjem tišine. Osma čakra izvire iz devete čakre, koja postoji izvan polja svjetlosne energije i proteže se kroz kosmos, izvan vremena i prostora, koja je uvijek kristalna i čista. Ja vjerujem da u osmoj čakri Bog prebiva u nama, a u devetoj mi prebivamo u Bogu. Da bismo došli do ovoga područja, uzdižemo se na srebrenu vrpcu svjetlosti, koja se uzdiže iz osme čakre. Postoji samo jedna deveta čakra, jer smo svi jedno jedinstvo duha. Ako ste već dovdje došli i svidio vam se ovaj video, možete podržati moj daljnji rad, tako što ćete pritisnuti like kao i subscribe dugme. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav do idućeg videa.